sve ovako u mene, sve nešto ruke mi miluje. Sve. I tako sam. Poštovanje, obostranu naravno, neuslovna podrška i razumijevanje. Složili su se da su to recepti za dugi ispunjen, a bome i sretan brak, pa tako i život. Zumra i Abdulah Isić već 65 godina žive takav brak. Tokom našeg razgovora, samim posmatranjem, mogli smo zaključiti da imaju veoma složan, ma komotno mogu da kažem, idiličan, prepun pažnje, nježnosti i bez trzavica brak. Zanimljivo je da je ovaj 86-godišnjak, koji nam izgledom uopće ne odaje svoje prave godine, imao tokom cijelog našeg razgovora na sami spomen svoje družice i životne saputnice topao dječački pogled sa iskrom u očima. Predlažem da ostanete uz nas i poslušate životnu priču ovog bračnog para, za koju vjerujem da će vas opustiti i probuditi neku milinu u vama. Mi smo kad smo mladi bili bili. Da, rekli ste da niste živjeli ovdje čitav život, nego u Tuzli prvo, a inače ste iz Gornjeg Srebrenika. Iz Gornjeg Srebrenika. Otkud Tuzla, otkud sad ovo, možete li malo više reći o tome? Hoće da kaže otkud sad Tuzla, otkud sad ovo, radio je u Tuzli. Radio sam u Tuzli, tako sam dobio stan u Tuzli, sa djetom i ženom živio, 30 godina sam. Četvrto dijete je rođeno u Tuzli. Četvrto dijete je rođeno u Tuzli. I go sam živio, go sam radio, onda sam tako, tu sam i penziju stekao u Tenogravu, da bi bio rudavaru u Tenogravu, svađi radio, spojene fizične firme. Išao u inostranstvo radio, išla i ona rodina malo tamo sebi. Gdje ste išli u inostranstvo? Bio sam u Njemačkoj. Koliko dugo? Bio sam jedno 16 godina. Opa mi dugo. I 8 godina sam bio, 6 godina sam bio na građevini, a 8 godina sam bio u rudniku. Je bilo teže, odnosno lakše građevina ili rudnik? Pa, lakše je na građevini, bilo je u rudniku. U rudniku je opasnije bilo. Opasnije, tu sam i na skradu, tu sve sam bila. Onda sam bio u Iraku 2 godine. Kada je to bilo koje godine? Zaboravio sam koje se godine. Pa zato koliko ste... Posle Njemačke i Irak. Posle Njemačke i Irak. Otkud Irak? Pa Tenograd ga posle. On je zidar. Preko firme sam išao. Onda sam bio u Rusiji 2 godine. I u Rusiji? Bome. Ja, i u Rusiji bio. I tu sam 2 godine bio. Isto preko... Tehnograda. I tako da sam boravio i tu sam teko i stao i tako to i... Ja moram vas da pitam, kako vam se svidjelo Irak, toplota, Rusija, hladnoća? Što se tiče Iraku, topla je bilo, ja, u Rusiji je bilo pohladno, ali jest ono bilo pohladno, ali šta ćeš moraš... Navikli se, ja? Pa najbolje Njemačko. Najviše Njemačko. I onda, a stiče Njemački najbolja je firme. Nekako mi svi volimo Njemačku. Najbolje mi bilo u Njemačku. Provodio sam tamo i tamo sam radio, ali najbolje mi je bilo. I tamo ste bili baš dugo, 16 godina. A koliko ste vi bili s njim tamo dugo? Nisam mjesec dana. Samo malo? Nije malo. Godišnji digove mene malo vodio, Preljenačko, Stuttgart, Mine, Mannheim, Magstadt. Tako to je. Bito da ste obišli neke gradove. Ili možda bilo shoppingov ono? Ja. Kupovina. Našta. Našli smo stančićek i ko švao. Izađe za onih stančića, ajde, ne možemo sa niskim, ni pričat nikak. I onda on, hajde, bilo imala volju. E, sad smo onda, bilo imala volju sad iz Stuttgarta do Mannheima avionom. Helikopter, mali je neki. Pa, eto stromo, nima ništa stromo. Sad ja u avionu sjela i krenila. A već u mene sinova, ali to zliče, ne, ja ne smijem. Pa ja sam išao nekad s avionom, nekad s autobusima. On je mene zadovoljio sve na svijetu i ja ne znam. S avionom. Šta bi još trebao? Ne mora mi život kupiti. Da, ali zato ne kupio, nego napravio da je život bio odličan. A kupio mi je zdravlje? Da, zdravlje. Bog mi dao zdravlje i on popola. Eto, dobro sam zdravo. Čovjek žena može da sačuva. Kako sam radio i zaradio tu penziju, dobro sam zdravo. Momak, da ti snimaš? U redu, mi smo pomiješani, pričamo, ja ne pričam. Da, mi je bilo lako, nije bilo lako, ali moram se raditi. Kako zdravlje sad? Dobro. A mene bi to uvijek. Baš mi je drago. Spava, jedi je. Koliko rekao ste, imate samo malo, 86 godina, a zdravlje je odlično, znači... Mogu i tko hoću, mogu i rodit. Sve vrtljado po bašću. Rodio sam došti, sad hoću da odmoram mirovini, da budne. Mala je pa penzija. Ova bosanska. Od tih penzija, koliko sam radio, minimalna. Da je na gradu ovdje. Zato što naš firma nije prijavljivala tamo gdje sam radio, u Njemačkoj i ovo i ono. Nego je ovdje prijavljivala naš firma i tako uplaćivala čoče. I zato je nažalost penzija... I tako sam i dobio penziju minimalno. A tako sam već nas tamo prijavljivali, mogu sad penziju, oko 2000 bi mogu sad penziju, kako sam radio. Nažalost. Znači šta ona nije stio da se tamo, eto, da ostane tamo? A ja nije sam stio u njegovu firmu da idem, da prelazim, to moja stalna firma bila. Mene zanima, s obzirom da je on dugo bio u Njemačku i tamo boravio, kako je funkcionisao brak na daljinu? Vi ovdje sa djecom u Bosni, je li tako? Jeste li tad bili u Bosni? Tad smo bili, ja u Tuzli, a on je... Po 7 mjeseci nije znao da ući, nije dolazio, niti je bilo telefona. Nekad godišnju, nekad u 6-7 mjeseci, kako kad odmor imam, tako i dolazio. Toliko sam povjerovala da uopšte mi nikad nije objasnio da li je bio s kojom, da li nije bio. Nisam ja njega pitala da li bi, je li moguće da ti tako to moraš biti postaj toliko. Nisam ga nikad ni pitala. Vidiš kako sam ja u brak sačuvala. I to vam mogu svakom preporučiti. Kad ide čovjek na vrata, mora čovjeka dočekat kad treba na vratima. A ljubavi moja, gdje si meni se umorio? Je li to teško? Nije. A ne, gdje ti ljuta, gdje si zvrda, tamo ova, nije to vredno. Sad sam ja počela pričati. I onda, on odmah veseo, može li kafa, ili ćemo jema, šta ćemo prije, i to. I hajde malo šetnju, to je u Tuzli. Kad je u Tuzli bilo, malo nekad on nije sve bio na terenu, nekad bude po 5-6 mjeseci, pa ga opet dignu, opet ga pošalju. Nešto je potreban mi je, šta ja znam. A ja sam bila i da meni ikad reku šta, kako ti Zumro, mora da nešto, ma nikad nije, ma pomenu, ko da mi to nismo ni muško ni žensko, da smo drvo, ajde. I to ti kažem da smo vjerovali jedna drugi, najbolje je to, vjerovali. Ne napada čovjeka, ako nije, možda i nije, on ode prije, kad smo bili na selu, ode malo za selo, gore, a ja sam se udala bogato, u komšilu se udala, bogato se udala. Bogato više i otac mi je bio, ali više oni imaju. To je bilo prije bogato, zemlje mnogo, zemlje, šume, kuća, 8 soba bila, jedna, druga, kuća, treća, a 5 braći. On je 6. A jedan je umro, onda on, ja, tako on je ostao. I posle su oni svi ostali tu, samo ja u Tuzlu otišao. Otišao ovdje. Jer ne moramo svi biti tu. Pa ja, kako ćemo svi skupa, nas puno, je 3-4 nas bilo zajedno. Ja se tu za nje budala i živjela. On ode za selo i dođe. A njeg nikad ne pitam, gdje si ti bio? Šta si radio? Znam da mu je bilo lijepo. Lezi, ajde, otvorim rano, taj lezi. Ujutru ustane, opet ode čovjek za poslom svojim. Šta će raspravljati? I da ga pitam, neće mi reći. To je rasprava bez vezi, da, bez vezi. Ne volim nešto bez vezi. Ako može da ostvarim da bude u redu, ja ću pitati nešto ovako. A nešto bez veze pričati, neke priče bez veze, to ne treba. Rasprave voditi i onda zakačiš se u tome i s čovjekom, s konom, nikad se nisam postavljala, niski nikad, sa strahom nisam. Je li ovo istina što priča Zumra? Istina, istina. Eto, ja nje vjerujem sve istina. Nekako, onako, ovdje tako. A on je gazda, on je gazda u kući, on nema, ne smije njem niko ništa reći, sinovi nekada je nešto, ej, nijedno. On je najpreći. Vi imate svoje žene, svoje djecu i vodite tamo svoje, a ostavite meni njega. Ja hoću s njim. I ja s njim. Pa ja, šta imam da vidim? Dobro, imamo dobru i djecu. A imamo? Nema govora. I unuča, i djeca, sve sinovi dobri, unuča dobra, najme dobra. Tako znači dogura ste do 65 godina braka. Ja, tako. Svi tu dobri. I djece, imate 4 djece, je li tako? 4 djece. 7 unuka i 5 praunučadi. Praunuka imam 5. Svi su dobri. A ne znam kako se podiče tako da niko nije nešto da kaže no jeste. Prema nama su svi dobri. Dobri prema nama i dobri su nakon, dobri narodu, dobri nije niko, ni pijano, ni... Ono što kažete ne valja, sve ono okej. Domaćički se živi, nije pol. U mene ova djeca, čerke dvije imam glasih. Da. Rekao ste nam da ste vi jedan put da su vas u novinama pisali neki članak o vama, tada ste vi slavili 50. godišnjicu braka. Da, da. To je bilo po nagovoru unuke vaše koja je komponirala što... I sinovi, isto ovaj sin, ovaj tu što je odšesao. Ona je više opet odšla tu. Ja, ona sad još, sve ona obavlja, ne znam ja šta više. A kako su vas ono uspjeli nagovoriti? Nisu nagovorili. Nego? Samo predložili. Ništa. Mi ujutru pijemo kafu i radimo. Onda neko nosi nešto ovako na tačni. Na veliku jednoj tasni. Ja, šta je ono? Ja reći vam znam. Hej, jagnje pečeno. One, Paško nosi ovaj ni sin, Dinotac. I nije onda je bio malo lijep, tako. Ja, a on nosi i ova čerka, ništa ima udata za vješćama. I ona ide s njim. I nosi nešto još zlato. Ma prstin je dobio, ja prstin. Nisam to, znači što bi... Oni dođeše, serviraše stovu, to je muzika bila, to je. I tako da je ona nas u novine dala. Ja nisam dala, ona nas pisala u novine, mi smo onako nešto i ona je tu, kaže... Udota je bila kad je udota. Narod viče novine, gdje u Sloveniji, gdje ovdje, gdje Jarani njegovi padla, zovu telefonom, koji ima broj telefona tu. Da se živi pa u onu, znaš. I tako, da smo proslavili dobro, vam dobro, jer kod djecu drugom i nama trebali šta reći. To ćemo vam govoriti, hoće da nas iznenadi. Da, i uspjelo je iznenađenje. Jeste. Evo i sad čerka, ova, tu šta je za vješća. Ništa, mama, nemoj da bi spremala ništa. Kako ću ne spremati ništa, ja volim. To za jučer, jel što je bio rođendan? Ona hoće sve da spremi i poslala je šćerku, tu unuku moju, da idemo goći snaha i nas dvoje, god da proslavimo kod nje. Jer lakše da ne bi joj muž je umoran s posla, došao Emir opet i on malo rekao, gdje nek dođe djedinina i mi smo god proslavili njemu račun dan. Kod šćerke gore. Ja, lakše je mama da ja to sve. Je li bila torta? Jeste. Bila svega. Jedna torta, svega bila. Snaha je napravila i odnijela. Rolat je, sad kao da ne lažem, rolat veliki vakunaj i tako. Rekao ste tokom razgovora da ste oboje iz istog mjesta i da ste vi zapravo bili drugovi, drugarice, komšije. I kako je to došlo do toga, vi ste zaljubili, jel to? Pa eto, mi smo, znaš kako je došlo to? Mi smo kao djeca uvijek zajedno bili i igrali se i ne imali. Mi tako na jedno vrijeme došlo da se, eto, znaš kako, moja tetka udata za njegovog brata. Moja tetka, moja mama i sestra za njegovog brata. I mi smo prijatelji. I prijatelji tamo, onda reknu oni, svi, ideš i ti sa onom Zumrom, a on već ide. stanu. A, 16 godina, pa 17-18 su ga. A vi ste se ipak dugo zabavljali s obzirom da se tad kao... 2 godine ono trajalo, a znaš kako je prije bilo? Zabavljaš se, pa se ne zabavljaš, pa on išu u vojsku, pa došu, pa onda opet se zabavlja. Kažaška, valjda neko. Pa opet tako i mi, to je trajalo 2 godine, a to je trajalo godina. Svega onoga zabavlja. A mi zovemo 2, opet sam čuvala, nisam stjela ni s kim ići, nego njega čekala. I kako sam, Bog me zabilježila, evo, dobro mjesto, dobra kuća, bogatstvo i viču meni, ti si gledala sve, kaže, i ljepotana, bio je lijep, bio je pametan i bio je uvijek sabran, znaš, i tako da smo mi, kao moja tetka tu odšli, on je u Lukavac, mi smo još dalje išli, cure su navalile da se udaju za njeg, a nećete, rekao ja hoću. I tako je bilo. On pitao mene, odmah rekla, ja kažem curama, udajte se 20, do završite školu, ako niste naumili fakultet. A to je prije bilo, da su da 15 i nemaš kupi. Pa ja. On je imao 21 kad vas je oženio, a vi 18, jel? Ja 18, 19. Znači 3 godinice i samo stariji od vas. 3, ja sam 37, on je 30. I ni u jednom trenutku tokom ovih 65 godina braka niste posumnjali u izbor? Ma nikad. Ništa nije. Kakav izbor? Pa kuće mi boli izbor. Hoću da mi to ponovite, to tako dobro zvuči. Komšiluk to znao, to familija moja znao, svako. A vi, Abdulah, jeste li vi nekada rekli, ma joj, i mogao sam to? Reci istinu, ja govorim istinu. Ja znam šta on kako diše, eto. Lijepo će nasmijat, lijepo i našao. Mi kad sjedimo, moj sin i sam kad uđu, oni kažu i sad pozitivni toliko, da mi puni energije neke dobijemo kad budemo ovdje. I oni odeše sad smijahom. Ko čigre. A nešto, oni slavo ono njima. Kroz kuću znam, meni kroz kuću dolazi narod. Mene ne interesuje Dijana, ovo, Bog znao, nešto skupo, nešto ovo. Mene interesuje život. Život me interesuje, eto da se izađe. Nematerijalno, da. Nematerijalno, sredina. Imam sve za život. Najbolja sredina. Mi smo uzimali stvari koje nije niko uzimao, sad se ti stvari... A nemojte miješati tamo u drugu, nešto. Ja, a da ja sad nešto vodim, nešto. Vodim samo brigu svoju. A nemoj tuđe i voli. Ja. Ako vodeš tuđu, vodiš nemena. Da. On je tako i on. Samo moraš vodit svoju brigu. I svoj počet. On ako nije, ja uvijek reknem. Ja ne znam šta oni radi tam, nek on radi šta on hoće, ali ti vodit svoj počet. On uvijek viće zlato je šuta. Nemo brijekat nikom. Nemo ništa. Ali ipak me... i zabio. Je li tako i djecu svoju sad i unučad, pravunučad savjetujete isto tu? Sve, sad unuke, ona ima i djecu toliko, onda ja širi tu da ništa ide, sve se zove. Ona njemu u krilo nekih, glava u krilu, on je u miru. E sad, ako je Dijana tu, ona Amela, ona gleda da ona ustane, da ona ujagni njemu krilo. Djedovo krilo. Joj, dobro to. Ne znam kako će se ponašat kad nam što. Tako su nam svi. Ne znam, nemoguće, bolje da nisu nam bolje. Za Bajram nas bude po 15. Svi se okupili. Puna kuća bude. Puna kuća bude. Svi do... Mora nema, u sobi, sam ono spavao, čo je to baš ono zlako. Ali... Sva terasa, sve to bude. Dođu unučad, pravunučad i svi zetovi, sve dođe. Vi ste odgajali tada u to neko drugačije vrijeme djecu, a ovi sada roditelji, mi sada koji odgajamo, šta mislite, da li biste kome je lakše? Vama tad nekako ili nama sad? Šta mislite o tome? Hoću ja odgovoriti? Možete. Lakše je prije bilo odgajanje djecu i lakše je bilo školovanje djecu. Da. I do srednje škole, pa te nije interesovala fakultet. Ostalo je na srednjoj školi. U mene je jednom završila školu, jedna i drugu istu, i ovaj sin, ovaj hemijsku, završila tehničku, Paško je moj navršio rudarsku, tehničku, i nisu dalje. Pošla mi je ova čerka, ova što u Cusvisapina moja, ona je pošla na fakultet. Zašta na radu, ali momak je, on nije završio i što veli nešto i ti. Pa nije prije bilo toliko interesantno, sad se bore za fakultet, bore toliko, a nema. Jel pamtite, vjerovatno pamtite, kakva je bila reakcija rođenja prvog unuka ili unuke? Kako je to radilo se? Prvi unuk bio. Da. Znaš kako, i sad mi je udao. Prvi unuk. Ostao i kad je neki dan rekli nešto razbolio, ja sam mislila gotovo. Mene sve zabolilo. Ja sam bila bolesna i apetit mi otišao već. Toliko ja nešto, eto, tako, ja njima kažem, nemojte se ljutiti. Vada je prvo unuče čuvala ga, jel? A svi su ostali. Ne znam, eto, svi dragi mi. A što kažu, dragovi unuče draže od djeta. Lažu. Nije to tako. Meni djeca moja su na srcu, a eto unuče mi je leglo, valjda čuvala to dijete i ovaj Ada, ma Ada nema na svijet mečni, Ada što je. Ono nema naravi naki, ono je što on dobar, hvala Bogu mu se ne rađa mečni. A vi, kako ste vi, jeste se vi obradovali? Pa kako da neću? Dobro, dobro, ne bi volje mi. U Tuzli je rođeno, pa smo bili u Tuzli gore. Pa drugu, onda rođeno opet drugu muško isto, od mog sina. Svi, ne znam, eto, ono, svi su na srcu. A djeca, hoću da kažem, djeca, oni su pritežni. Kaže, unuče, volim unuče, znači što ona mala, simpatično i tako to. A djeca su već izrasli, pa ono više nije simpatični, ali su dragi, dijete. Ima on hujicu, ima, ali sam je pribrodila. Jao, na njom nikad nisam se, moramo se prijeti, jer drugom ovako malo, šali mi se tu. A da ja kažem, nadelim se na njom i nešto reknem ovako. A previše je ono pivo, previše je ono pivo. Previše oko mene, jao. To mi je previše. Kakav nam smanji. U mene traje dobro, pa ti se kao je umažio. Šta te umažio? Razmaži me. Jer ti kao je umažio ti nju, kaže previše. I se joj rekao, nisam moći. Tako rekao. Ništa ne umažio. Tako mi žima vole i one, znaš, kad dođu smo veseli. Ne volim ja svađi, Ja kam uvijek i djeci svoju. Nema bolje ništa ne pati. Iz početka je život nam bilo. Moraš. Ne valjao. Ako ti žena na svoju stranu, da ide čovjek na svoju, nema tu života. Bolje je ko je bolji. Bolje je po njega, ne skira se. I po njega i po drugi. Ja se apsolutno ne skira. Mene samo skira kada je ko bolestan. Apsolutno me ništa ne skira. Ja kažem sestri moju, ti se skirao za se. Ona jednom čaja mi imam. Ja, Boga mi ne skiram se, ja dok se naskiram, nalegnim, rekao malo spavati. A od koga ste vi to naslijedili, da ste tako ono, nesikirljivi, nekako kao bezbrižni? A naslijedila sam ja od svoje nene. I njeno ime nosim isto. Ona je bila mi nena iz Ledarca. I njeno ime nosim, na nju sam baš. A mati mi je već drugačija bila. Prije nisam niko sikiru. Ujutro samo. Dođu, pokucaju, ti spavaš, oni došli na kafu, ljudi. I nikom nije smetalo ništa? Nikom nije, ti pređeš u drugu sobu, djeca prebaci, a moja mati pravi dočak, pravi kafu, nije ni svanulo dođe ljudi. A sad nikom, jel da? Da. Nikom. Smetam nešto, sve im smetam, ovoj omladini. No moj mi kao dolazi kada ne znam nego. Pa kažeš me, zavrćeš me, kada zvati? Znači vrijeme i godina nećam ne. I danas donio, samo eto mi je daleko, a da je bliže mogu bi rod. Opet mogu lijepo rod. Ali puštajte lako mi kurvom da ono. Ne isplati si taksi, 10 maraka. Imao i ja djeci, evo vam podijeli, eto djeca sve pravne vikendice, ko hoće, ko neće. Ako hoćete ročite, ako nećete ne morate. Neke njiva. Noća je dao sam vam. Dok sam ja zaživa, ja sam to djece proživjeli sve, i tu. I Čurcama i sinoma. Mi smo i Čurcama dali koji sinoma. Ja nisam ratar, u mene nema. Da li je pravo? Nismo pitali. U mene tu nema. Isto je djeca. Prije tu ljudi rastave kao joj, muško kao bi dao njemu, samo njemu. Bilo kuća, bilo zemlja, sve njemu. Jedino kuće, eto, nismo. I ovo je djeca, ovo je žetko. Šume jesmo, sve dali. Jer ona je očla u svijet. Ja ne znam da li će ta Čuca moja živiti. Ne znam. Ko što sad rastavljaju druga? Danas život nije ničiji osim. Ničiji. I on se rastavljao sad, imao 80 godina pa se rastavljao. A dobro, na starinu i gledat na stariji. Sad se onda ne rastavljao. Rastavljao se, to u nas. I niko ne mene garantava da li će to moja čerka živiti, ali neće. A ona... Kad imao kud pravati, ona će se pravati. Boga mi vi rekao ste čim ga vidite, da vam osmijeh na lice odmah sleti. Odmah ja sam. I da ljutnja nestane. U mene snaga kad dođe ova isto zna, ima ljubavi ona mene. Ima, reka, znam Boga mi još. Ima, znači ljubavi. Ima. Ona samo pošalje ono. Ima samo ti, rekao sam, ona viće, ja njegujem sad, Boga mi, evo sve, mala omanitet me oslavio, ko što ti svoga, kaže ja, nemoj misli da ti sina ne njegujem ja njega, dobro, naučila se od tebe, viće. Onaj rad bio, česki rad bio, pa ja dobro, ja sam dijete bio, tako u mene brač bila u ratu i to svemu, to česko. A znaš kad si bižao odozgor putem, pa ne viću, ne boj se djete. Ja, jer svobe puni je Srebreniku, došli su ljudi, ja znam. A ja kao djeta trebam otići, gobetima položiti, nema braći, sve tu ratu. Meni, pa to je to samo tetano i ratama, partizani i naši. I onda, meni ja najšu u Esus, on ima vas prostao, vidu u meni moji bili kao moj kući, pošao, rekao, goved me tu da položim. Bili kao se sad će se dom kao otvoriti. Nisam dao nekako dom, kao djeta, trčao, otišao. Kad sam se ja vratio, a on je vrabi. To oni su udarili se pa na putu, sve. Jedan drugu tuku, pođe tako, au, čita. I tako su naši njihoru okupili i vratili i gonili i do Crnica od dole njeći. I tako je to imao. Ja znam kad smo bili u nekom kamenu, sjedili u šupini i ono upuca, eto tu. Vi ste imali 9, a vi 6 godina, kada je to objavljeno? Ja sam imao 9 godina. I znam kad su mi mamu poveli, poveli mamu da je ubiju, da kaže za oca, gdje je otac. Ona neće da kaže gdje je on, pobjegu u šumu negdje. Ono, a sad djeca sve znaju, sve. Malo je ono za sve znao sad, kao pripametno. Dobro, mi smo bili pametni za ono svoje što treba, ali nisi. Kako naša pamet, pa ne znam, ne školovao, nismo mi, jesam imao išla, nisam išla u školu. Eto šta sam, Kur'an završila, nisam išla u školu, nije mi dao otac. Dakle, tada bilo ono normalno, nisu sva djeca dana. Normalno, sestra su išla, ja nisam, nije mi dao ja da sam ja njemu tu. Ali ja sve znam, ja sve znam, čitat, pisat, normalno. Ko vas je naučila tu? Sama se uz djecu naučila. Išla sam u tečaj malo i onda sam sama uzmi novine, uči i onda uz djecu ja sam znala do 4. razreda djeci kao sam sve. Ali je sad bolje, sad ima svega, ali nekako mi je, nekako nije zadovoljan narod, nije zadovoljan. Činim se nije znadao, prvo ni omar nazad. Odošli u druge države, ne trebali. Treba malo ljudima, omladini, pojačati platu, da ne idu preko granice. Moje dijete, unuk i sin, ne bi odšli da imaju 2000. Ne bi. Morali su ići. Nemaju nikako posla. I moj Adam bude posao, ali moj do 1000. Ne mene 1000, 2000, sve mene živi. Ja sad nikom ne mogu reći, možeš ti živiti 1000. Moramo ja i ono 300 živiti. Moramo mi. Ali mi možemo. A ne mere ona, šta s ona? Oni hoće da rače djecu, hoće djecu, hoće škola, hoće... Ne mogu one. Moram da vas pitam, s obzirom da ste oboje, sjećate se i Drugog svjetskog rata i ovog posljednjeg našeg, od 92. Kako, koji ste ono doživjeli, što bi se reklo, traumatični? Koji je na vas ostavio veći trag i strah i to? Ovaj. Posljednji man, da. Ovaj je bio. Bili su mi sinovi u ratu, 4 godine su. Ovaj baš nije bio. Jer djeca tu bila u ratu. I u rovu bili, onda... U rovu su mi bili i onda opasniji je rat. Zapravo, problem opasniji je bio. Hvala Bogu, pa ni uho nije im krestilo. Isto u ratu nije niko poginuo, pa me vije mi nije niko ništa. Dobro je sve prošlo. A sad brinjate korunama? A ja, sad u... Ovo je sve izmišljeno. Ja mislim da je izmišljeno. Kako se znaš šta je, kako je. Ja nosim masku, nema govora. Kod god hoće. Da poštujemo. Ma, poštujem. Ja poštujem šta god je, hajde, poštovanje. Ali da ne budem skalažena da kažu, vidi. Da mi neko kaže da zajaska. Da. Je, masku, neću tu da dozvolim. Nisam nikad ne poštovala i nisam neodgovorna. Bila sam za sve odgovorna uvijek. On je sadio i luk, on je sve radio, ja bila ono malo slabija i tako je započeo. On boli, izgubi se, začas iz kuće kad ja on... Ubaš, kad pogledaš, on iskašalo sve. Ja znao nešto da povedim, kao neka ćemo, ali dok ja dođem, on je tu. Sve obavio. Ne čekao. Vrijedan. Hoće urati u kući. Kad ja odem kud, on ti sve pokući, ono... Ozbiljno? Ozbiljno, presuđe i sve. Ne čeka mene. Jedva čeka da kud odim. Ja odem malo sestri, on se sad tu nije. Ja odem, kad ja dođem, on uradio... Ajmo malo leći, to... Ja sam sve uradio, ono što je ostalo. A ima ljudi koji neće. Kad je u penziji, nije prije, nema govora. Ja, pa nije mogu, nije stizu. Nije imao vremena, nisam ja davala, bila mlađa. Rekoh ja vama, milina neka izbija iz njih i načina na koji žive i doživljavaju jedno drugo, ali i sve ostale oko sebe. Vjerujem da ste i sami pomalo sumnjičavi kada pokušate njihove godine pripisati ovim veselim osobama, 86-godišnjak i 83-godišnjakinja. Ma za ne povjerovati. Tajna je definitivno sreća, a sreću možemo naći u malim stvarima i u samima sebi. Želim nam svima sretan i ispunjen život i brak, a Abdulahu i Zumri da se i dalje ovako uspješno odupiru vremenu zuba i da nam vazda budu nasmijani, zdravi i dugovječni.